Današnji Franjevački muzej Galerija Gorica Livno utemeljen je ugovorom zaključenim između Franjevačkog samostana Svetog Petra i Pavla Gorica Livno i Općinskog vijeća Livno dana 2. listopada 1995. godine. Tim ugovorom Franjevačka zbirka na Gorici, u kojoj je bilo pohranjeno muzejsko blago, kulturna baština Livna i Livenskog kraja uz nove prostore, dobila je i novi službeni naslov i novi status. Četvrt stoljeća je dug taj službeni status ovog muzeja, ali počeci samog izlaganja eksponata na ovom mjestu sežu još u 19. stoljeće. Prvi gvardijan koji je dobio službenu dozvolu od zemaljske vlade u Sarajevu 1896. godine, fra Anto Brešić, da može izložiti staro oružje ovdje u samostanu, nabavio je i vitrine iz Splita, tako da je izložio numizmatiku i to se smatra početkom ovdje, službenom početkom muzeja ovdje samostalno na Gorici. Sve ono što je imalo kulturnu i umjetničku vrijednost godinama su sakupljali livenski Franjevci pod krov svog samostana. A možda je ključni trenutak u povijesti muzeja u Livnu bio kad su krov nad glavom pružili jednom od najpoznatijih bosansko-hercegovačkih slikara Gabrielu Jurkiću. On kad ostaje bez ateljeja u Sarajevu, obraća se općini Livno, traži smještaje. Međutim, nije dobio uopće odgovora. Franjevci su čuli za to i oni su rekli dođite i živite s nama. I Gabriel u znak zahvalnosti ostavlja njima ovih 6000 crteža, skica, krokija i 120 kulja. A onda Franjevci opet u znak zahvalnosti izlaze iz zapadnog dijela samostana i u zapadnom dijelu samostana na katu cijeli taj prostor daju za stalni memorijalni postav slika Gabrielu Jurkiću. Prve prostorije memorijalne galerije Gabriela Jurkića nisu bile dovoljne da se pohrane svi muzejski eksponati, pa se početkom 21. stoljeća krenulo u izgradnju novih prostorija. Radovi na tome, na ovoj zgradi su započeti 2000. godine. Duša, možemo kazati, svega ovoga, od projekta pa do ideje projekta, gradnje, rasporeda muzejske eksponata bio je pokojni fra Bono Vrdoljak, bez kojega vjerojatno bilo bi jako teško ili nikako napraviti sve ovo što je napravljeno. Uz pomoć fra Jakova Kuprešanina i njegove majke Kaje krenuli smo u izgradnju ovoga novoga muzeja. Oni su dakle glavni donatori, poslije se uključila vlada Republike Hrvatske i danas možemo opravdano reći prigodom obilježavanja 25. obljetnice Franjevačkog muzeja i galerije da imamo modernu, suvremenu muzejsko-galerijsku ustanovu. Posebnu pozornost u sklopu nove zgrade muzeja privlači rekonstruirana zgrada stare škole, koja je bila prvo mjesto gdje su fratri po dolasku na Goricu živjeli i gdje je početak opismenjavanja livenskog naroda. I tu su dakle početci pismenosti u livenskom kraju. Tu fra Lovro Karaula uči djecu čitati, pisat i evo ona je obnovljena sredstvima Zavoda za zaštitu spomenika i u njoj se je smještena etnografska zbirka. A osim etnografske zbirke u Franjevačkom muzeju i galeriji Gorica Livno postoje i druge stalne postave kroz koje posjetitelji brzo upoznaju povijest livenskog kraja. Ako želimo pogledati presjek povijesti livenskog kraja, proći ćete kroz arheološki postav. U sakralnom postavu opet možemo vidjeti povijest crkve u livenskom kraju. Najljepši i najučuvaniji prinosi oltar u Hrvatskoj i BiH. Najstariji eksponat je zvono koje se čuva, koje je po predaji, kažem, bilo na jednoj od srednjovjekovnih crkava u gradu Livnu. Ipak možda najposebniji muzejski primjerci dolaze iz arheološkog postava. Vjerovali ili ne, čak 3600 godina star Kuprešak. Na Kupreškoj visoravni u tumulu zemljanom grobu u ovom sanduku pokopan je, kako ga mi zovemo, Kuprešak, cirka 1600 godina prije Krista. Dakle, između biblijskog Abrahama i Mojsija. Dakle, to je, dakle, iz tog vremena je ovaj grobni sanduk, dakle, to je originalan sanduk, i bio je umotan u vuneni plašt, a taj vuneni plašt čuvamo u posebnoj prostori. To je do danas najveći i najstariji komad vunene tkanine sačuvan u Europi. Iako se cijelo kulturno i povijesno bogatstvo livanjskog kraja nalazi pod krovom ovog muzeja,
Današnje vodstvo muzeja se snažno okreće ka budućnosti održavajući korak sa modernim vremenom. Franjevački muzej Galerija Goreca Livno sigurno je izrastao jednu od najperspektivnijih kulturnih ustanova u Bosni i Hercegovini. Nakon rada na stalnim postavima koji su završeni, okrenuli smo se prema budućnosti. Tako od 2014. godine izdajemo muzejski časopis. 2017. godine pokrenuli smo međunarodno trijenale grafike. Evo i upravo smo i u prostoru u kojem je dio te međunarodne izložbe. Na taj način smo Franjevački muzej, a i samo Livno, stavili na kulturnu kartu svijeta. 25. rođendan Franjevačkog muzeja i Galerije Gorica u Livnu je unatoč brojnim epidemiološkim ograničenjima proslavljen na način da su se vrata muzeja besplatno otvorila cijeli tjedan za sve zainteresirane posjetitelje.